Dobar dan svima i hvala vam što ste se pridružili. Danas vam predstavljam regionalnu strategiju za digitalne inovacije u kružnoj gradnji, definirane u okviru projekta Circular DigiBuild. Strategija predstavlja ključ za budućnost građevinarstva, gdje kružna ekonomija susreće digitalnu transformaciju. Omogućujemo suradnju unutar Dunavske regije, smanjujemo otpade i ubrzavamo održivi razvoj kroz pametna digitalna rješenja. Projekt je podržan od strane Interreg Danube Region programa koji sufinancira Europska unija. Vizija regionalne strategije za digitalne inovacije u kružnoj gradnji je uspostava Dunavske regije kao predvodnika u kružnim i digitalnim građevinskim praksama te poticanje održivog gospodarskog rasta, otpornosti okoliša i socijalne dobrobiti. Misija strategije je olakšati suradnju, razmjenu znanja i usvajanje inovativnih rješenja među dionicima u Dunavskoj regiji kako bi građevinski sektor inkorporirao kružno gospodarstvo. Predlaže se 5 strateških stupova, postupni transnacionalni akcijski plan i model upravljanja koji se oslanja na višerazinsku koordinaciju. Očekivani učinci uključuju stopu recikliranja otpada od izgradnje i rušenja od 70%, široko prihvaćanje BIM-a, Building Information Modeling, i digitalnih blizanaca te otvaranje 1000 zelenih radnih mjesta putem poslovnih modela usmjerenih na kružno gospodarstvo. Građevinska industrija temelj je europskog gospodarstva, čini oko 9% BDP-a EU-a i zapošljava oko 18 milijuna ljudi. U Dunavskoj regiji taj je sektor pokretač rasta, ali znatno pridonosi degradaciji okoliša. Građevinski otpad i otpad od rušenja čine više od trećine ukupnih tokova otpada u mnogim zemljama, dok su potrošnja energije i emisije CO2 i dalje ključni izazovi. Europski zeleni plan, akcijski plan i strategija EU-a za Dunavsku regiju, EUSDR, zagovaraju održivu transformaciju građevinskog sektora. Zato je potrebno ne samo usvojiti načela kružnog gospodarstva, već i iskoristiti digitalne tehnologije kao što su Building Information Modeling, BIM, modeliranje informacija o građevini, blockchain, umjetnu inteligenciju, digitalne blizance i material passports. Tim se alatima može znatno poboljšati učinkovitost resursa, sljedivost i suradnja u cijelom vrijednosnom lancu. I dalje postoji nekoliko nedostataka, uključujući slabe provedbe politika cirkularne ekonomije, nedostatna infrastruktura za recikliranje, ograničeno usvajanje BIM-a, nedostatak prekograničnih standarda i manjak kvalificiranih stručnjaka. Rješavanje tih nedostataka putem transnacionalne suradnje razlog je ove strategije. Preporuke iz provedenih studija su pripravnost i potrebe. Potrebni su snažniji angažman dionika i ciljane kampanje podizanja svijesti kako bi se izgradila kritična masa za uvođenje cirkularne ekonomije. Zajedničko izvješće. Osigurati mehanizme uključivanja građana i snažnije platforme s većim brojem dionika, međusektorske prilike, podupirati projekte istraživanja i razvoja, poticati mala i srednja poduzeća te proširiti međusektorska inovacijska središta, preispitivanje politike, poticati prenosive prakse poput višerazinskog upravljanja u Austriji, njemačkih putovnica materijala, slovenskih SRIP-ova i rumunjskog RIS-3 zapad. Pozadina nam je hitna potreba za načelima kružnog gospodarstva u građevinskom sektoru Dunavske regije, potaknuta nedostatkom resursa, klimatskim promjenama i prioritetima strategije Europske unije za Dunavsku regiju. Ciljevi strategije su usklađeni s prioritetnim područjima strategije Europske unije za Dunavsku regiju. Fokus je čista gradnja, digitalne inovacije, učinkovitost resursa i smanjenje otpada. Dionici su vlade, industrija, istraživači, obrazovanje, financijske institucije i civilno društvo. Digitalna inovacijska strategija za kružnu izgradnju Dunavske regije 2030. Usklađena je s prioritetnim područjima EUSDR-a. Povezivanje regije, poboljšana infrastruktura, digitalizacija, zaštita okoliša, učinkovitost resursa, smanjenje otpada, jačanje blagostanja, inovacije, rast MSP-ova i jačanje regije, institucionalni kapacitet, suradnja,
Strategija je strukturirana na 5 stupova, 10 ciljeva i 21 pokazatelj, koji prate utvrđene potrebe temeljem provedenih studija i analiza projekta Circular DigiBuild. Prvi stup, omogućavanje okvira politike i regulatornih okvira, ima za cilj uskladiti standarde i propise kružne gradnje povezane s digitalizacijom diljem Dunavske regije, promicati regionalnu suradnju i usklađivanje građevinskih normi i propisa kako bi se olakšalo donošenje načela kružnog gospodarstva i digitalnih alata u građevinskoj praksi. Time se želi povećati održivost, smanjiti regulatorne prepreke i potaknuti inovacije diljem zemalja podunavske regije. Drugi cilj je razviti i provesti financijske poticaje za kružne građevinske prakse. Važnost financijskih poticaja za prelazak na kružnu gradnju pitanje je koje je istaknuto u svim analizama provedenim tijekom projekta. Naglašavaju potrebu za ciljanim instrumentima, inovacijama, suradnjom i prilagođenim pristupima kako bi se uklonile financijske prepreke usvajanju održivih praksi. Drugi stup, poticanje usvajanja digitalnih inovacija i tehnologije. Prvi cilj drugog stupa je promicanje usvajanja Building Information Modeling i drugih digitalnih tehnologija. Building Information Modeling i povezani digitalni alati omogućuju bolje planiranje, projektiranje i građevinske procese, smanjuju pogreške i otpad te poboljšavaju suradnju među dionicima. Za široko rasprostranjeno donošenje potrebne su inicijative za izgradnju kapaciteta i demonstracijski projekti kako bi se pokazale koristi kružne gradnje. Integracija umjetne inteligencije, digitalnih blizanaca i IoT Things može dodatno optimizirati korištenje resursa i učinkovitost održavanja. Drugi cilj je podupirati razvoj i uvođenje digitalnih platformi za praćenje materijala i gospodarenje otpadom. Digitalne platforme mogu pratiti protok materijala, pratiti kvalitetu te omogućiti ponovnu uporabu i recikliranje na svim gradilištima. Standardizirane, interoperabilne platforme potiču prekograničnu suradnju, osiguravaju usklađenost s propisima i povećavaju povjerenje u sekundarne materijale. Ti su alati posebno važni za mala i srednja poduzeća kojima možda nedostaju unutarnji sustavi praćenja. Treći stup, izgradnja vještina i kapaciteta. Prvi cilj trećeg stupa je razviti programe obrazovanja i osposobljavanja za digitalne vještine u kružnom graditeljstvu. Za prelazak na kružni i digitalni građevinski sektor potrebna je kvalificirana radna snaga. Studije su otkrile znatan nedostatak vještina, pri čemu stručnjaci nisu svjesni digitalnih alata, kao što su BIM, IoT i digitalnih blizanaca te praktičnog razumijevanja načela kružnog gospodarstva. Sveučilišta, strukovne institucije i strukovna udruženja stoga moraju integrirati module za izgradnju cirkularne ekonomije i digitalne konstrukcije u svoje programe osposobljavanja. Razvojem zajedničkih kurikuluma, potvrda i internetskih platformi za učenje diljem Dunavske regije pridonijet će se standardizaciji kompetencija i ubrzanju spremnosti radne snage. Drugi cilj je promicati prijenos znanja i razmjenu najboljih praksi među dionicima. Međusektorskom studijom i pregledom politika istaknuto je da fragmentirana komunikacija i nedovoljna suradnja ostaju glavne prepreke prihvaćanju inovacija. Mehanizmima prijenosa znanja, kao što su platforme koje se temelje na klasterima, tematske radionice, prekogranični projekti i živi laboratoriji, mogu se premostiti ti nedostaci i potaknuti povjerenje među industrijama, akademskom zajednicom i javnim tijelima. Razmjenom iskustava vodećih zemalja, kao na primjer Austrije, Njemačke te Slovenije, i njihovom prilagodbom novonastalim kontekstima ubrzat će se usklađivanje politika i uvođenje tehnologije u cijeloj regiji. Četvrti stup, jačanje suradnje i lanaca opskrbe. Prvi cilj četvrtog stupa je olakšati razvoj digitalnih regionalnih lanaca opskrbe recikliranim i sekundarnim građevinskim materijalima. Kako bi se omogućio prijelaz na kružni i digitalni građevinski sektor, Dunavska regija mora izgraditi međusobno povezane, transparentne i sljedive lance opskrbe. Mnogim zemljama još uvijek nedostaju digitalni sustavi kojima se podupire prekogranična razmjena recikliranih materijala i interoperabilnost podataka među dionicima. Ključne akcije su
Uspostaviti mrežu opskrbe kreativnim građevinama u Dunavskoj regiji, povezujući proizvođače, poduzeća za recikliranje, dizajnere i javna tijela putem interoperabilnih digitalnih platformi. Razviti regionalne digitalne platforme i tržišta za praćenje i razmjenu sekundarnih građevinskih materijala. Uvesti usklađene standarde podataka i putovnice za materijale, osiguravajući sljedivost i sigurnu ponovnu uporabu materijala. Uključiti EDIH-ove i građevinske klastere kao posrednike u području inovacija, koji podupiru MSP-ove u donošenju digitalnih alata i sustava transparentnosti koji se temelje na lancu blokova. Drugi cilj je promicati suradnju između istraživačkih institucija, industrije i vlada. Inovacije u kružnoj gradnji ovise o čvrstim vezama između akademske zajednice, poduzeća i javnog sektora. Jačanjem tih veza ubrzat će se primijenjeno istraživanje, prijenos tehnologije i provedba novih digitalnih rješenja. Ključne akcije su stvoriti Dunavsku mrežu za inovacije u digitalnoj i kružnoj izgradnji, koju koordiniraju i EDIH-ovi i regionalni klasteri. Pokrenuti zajedničke projekte istraživanja i razvoja u području naprednih materijala, upravljanja resursima koje pokreće umjetna inteligencija i tehnologije digitalnih blizanaca. Uspostaviti regionalna demonstracijska mjesta, Living Labs, i otvorene centre znanja za testiranje i razmjenu najboljih praksi. Poticati javno-privatna partnerstva i sudjelovanje u programima Europske unije kao što su Obzor Europa i Digitalna Europa. 5. stup. Podizanje svijesti i promjena načina razmišljanja. Prvi cilj 5. stupa je provedba kampanja podizanja svijesti radi promicanja koristi digitalizacije u kružnoj gradnji. Provođenje kampanja je izravna mjera usmjerena na rješavanje problema nedostatka svijesti koji bi mogao ometati donošenje digitalnih alata i praksi kružnog gospodarstva. Aktivnim promicanjem prednosti nastoji se educirati dionike, građevinska poduzeća, kreatori politika, javnost, o mogućim koristima, čime se postavljaju temelji za veće prihvaćanje i provedbu. To uključuje osmišljavanje i provedbu ciljanih komunikacijskih inicijativa. Tim bi se kampanjama naglasilo kako digitalizacija može poboljšati učinkovitost, smanjiti otpad, povećati održivost i stvoriti nove poslovne prilike u kontekstu kružne gradnje. Drugi cilj je poticanje usvajanja digitalnih tehnologija usmjerenih na načela kružnog gospodarstva koja se koriste u poslovnim modelima građevinske industrije. Drugi cilj uzima u obzir svijest dobivenu u prvom cilju 5. stupa i nastoji ga pretvoriti u konkretno djelovanje. Usmjeren je na poticanje građevinskih poduzeća na provedbu digitalnih tehnologija kojima se podupiru načela kružnog gospodarstva u njihovu poslovanju. To uključuje pružanje poticaja, resursa i potpore građevinskim poduzećima za usvajanje digitalnih rješenja koja promiču smanjenje otpada, ponovnu uporabu materijala i učinkovito upravljanje resursima. Više informacija o predstavljenoj regionalnoj strategiji za digitalne inovacije u kružnoj gradnji dostupne su na projektnoj stranici projekta Circular DigiBuild. Za dodatne informacije kontaktirajte Teru Technopolis iz Osijeka.